Veliki pozdrav ekipa i dobrodošli u novu epizodu Pratimo Leicestera. Danas idemo na prvu max karticu kod mene, barem na mom kanalu, na mom accountu. Ovo će biti moja prva max kartica, odnosno ekipa će biti maksana. To je upravo ova ekipa ovdje, Barbara, 100.000 coinsa ide na njih. Jedva sam čekao da upgradam jer vidim da ekipa barem u Hrvatskoj roka sa ovim novim dekom, vidio sam to kod nekih naših igrača. Oni su promijenili strijele umjesto zapspela, a sa druge strane neki igraju sa Goblin Gangom, neki igraju sa Goblinima. Budem ja isto vidio kako će završiti ova bitka, barem ću igrati par bitki sa Goblin Gangom, onda ću vjerojatno i promijeniti na Gobline. Ali ono što je najbitnije jest da, ovdje imamo i Magical Chest, jest to da, znači, ovo će biti moja prva kartica koja je na max levelu i to je max level 13, nećemo onda ni posustajati. Ovdje će biti damage plus 21, hit pointi će im narasti za 84 i DPS ili damage per second, damage u sekundi ili po sekundi će biti za 14 puta jači. Idemo, znači još sa time ćemo dobiti 1600 experience bodova. Barbary level 13, Synco Rokaj, znači fantazija, ovdje ćemo slikat, napravit ćemo screenshot. Barbary, znači prva kartica koja je max level. Sa druge strane imam i ovdje Royal Gianta, samo da vidimo gdje je Royo. Evo tu je, znači i on može ići na level 13, ali za sad ga neću upgradat. Iako vidim da je ekipa na ono 5200-5400 lagano sa Royal Giantom level 13. Ali jednostavno ne želim još sa njim igrat. Tako da, evo, kao što možete vidjeti, prvo, ovo je prvi put da vidim na svom iPadu ovako prekrasno crveno ispod same kartice. A sa druge strane idemo otvoriti ovaj Magical Chest, možda dobijemo nekakvu i legendarnu karticu, ali ne vjerujem. Zadnji put nisam dobio na svom otvaranju, ne mogu sjetiti sad točno šta sam otvarao, ali bio je Magical Chest. Zapravo da, osvojili smo ovaj challenge, pa ipak nam nije dao. Tu je već trebali se, ne znam zašto mi nije, možda ako ovdje bude epic, neće biti epic naravno, ali bit će Goblin HT, na kraju će biti epic kartica i to definitivno jedna među lošima, to je Clone Spell. Znači ništa od legendarne kartice. Da vidimo kako ćemo ovdje odigrati, još uvijek traje ovaj special event. Ono što ću ja odigrati je battle sada, ali možda bi mogao odigrati battle sa nekim iz klana 2 na 2, ali onda mi trofeji ne rastu. Ja ovaj nisam siguran da li ću stići do 5200 trofeja, iako bi sada trebao. Prošli put sam, opa, ovdje Inferno ćemo postaviti. Prošli put sam morao na putovanje pa nisam stigao, odnosno baniran mi je bio zapravo akaunt na 2 dana, nisam uopće stigao odigrati do 5200 trofeja, a bio sam jako blizu, 5058 ili tako nešto je bilo. To je moj personal best. E sad, da li ću ovdje moći, nisam ni sam siguran, jer trenutno sada neću stići, ovdje odlično log. Fantastično smo se ovdje obranili. Sada imamo kontru, na desnoj strani ću ja ići na kontru. Dvije kartice ćemo odmah postaviti, da, ovdje će biti brutalno. Mislim da on potrošio dosta eliksira, ali na kraju ne, ipak neće. On je sakupio eliksir za Inferno Tower. Možda sam trebao samo sa Hogom ići, a ne čekati toliko dugo. Ali dobro, budemo sada vidjeli šta će on odigrat. Ok, idemo razdvojiti Barbare. Da li će on ići sa Fireballom? Neće, dobro. Ok, ovdje ćemo Arrows. Ovako ćemo mi odigrati Inferno, opa. I sada on ima, još nije iskoristio zap, ali sada ima Goblin Barrel. Sada ćemo vidjeti da li će njih iskoristiti. Da, ok. Bude. Ok, ajmo mi probati ovako nešto.
Ne, odlično on ovdje postavio. Prije sam koristio zap zapravo umjesto strijela, ne znam zašto je ekipa točno sad prešla na strijele, ja sam kopirao ovaj dek, ali budemo vidjeli. Ovdje ćemo ovako, arrows. Goblin gang. Ajmo probati ovako, ne, opet će nas dokrajčiti, ovdje ćemo fireball. Možda jedan potez viška. Možda, dobro, barem sad imamo arrows. Solidno za sad. Ovdje ćemo opet Inferno Tower, ovdje ćemo, ne, ovdje ćemo strijele. Malo kasnije sa strijelama zato što nisam dobro odigrao ovdje. Ovdje ćemo Goblin Gang. Šteta, log, odlično, možda ovaj log nisam čak trebao niti baciti. Ovdje ćemo ovako Ice Wiz. Ovdje ćemo pripremiti ovo, sa druge strane imamo Goblin Gang. Kada dođe ovdje ekipa, neće ih uopće pustiti, dobro, ja mislim da će ovo biti neriješeno. On ima čak level 12, on će ovdje iskoristiti prije. Level 10 u stvari, ima level 10, ovdje ćemo ovo, idemo na zadnji naš push. Ovako. Mislim da neće biti dosta, 10 sekundi do kraja, možda i bude. Hop, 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 skoro, skoro, ipak. A 118, nevjerojatno, na lijevoj strani 118. Nisam siguran da li da stavim zap ili ne, ali za strijelama sasvim solidno. Sasvim solidno, ali nešto novo za mene dosta drugo traje. Recimo kad strijele bacite, onda treba otprilike 2 sekunde ili sekunda da reakcija bude na samom Clash Royale i to me jedino brine od svega. Ok, idemo sa Vladimirom. Ne znam sad koliko bude ovaj klip trajao, ali ja ću ga pokušati smanjiti. Neko me je pitao, da li će ovdje biti, neće, dobro. Neko me je pitao zašto ne pokazujem svoje poraze, jer onda stvarno bi dugo klip trajao. Otprilike moje bitke su, ovdje ćemo fireball, moje bitke dugo traju. Ne jedna, ali više njih, znači kada bi sve ukomponirao, ali svakako u budućnosti to ću i raditi. Jer bez veze je meni isto vama pokazivati samo pobjede kad tu ima stvarno i poraza i to ono zareda se milijun njih. E sad bojim se da će on imati ovdje hordu. A neće, dobro. Trebao sam sovesti. Ovdje sam kasno reakciju imao sa logom. Sad ide level 13, da vidimo šta će, bomber, naravno bomber, da li ćemo stići ovdje fireball, ajde fireball, ne, bomber će uništiti, nažalost nisam stigao, nismo imali dovoljno eliksira i po meni malo previše smo iskoristili sada eliksir. I da, naravno, još uvijek sam bolestan, trebao sam jučer imati live stream PUBG-a, ali na kraju nisam, nažalost. Ovdje ćemo... Ovdje ćemo Ice Wizard da staviti iza. I ovdje ćemo Hog Rider. Odlično. Odlično je, neću sada iskoristiti. Čuvat ću eliksir. Aha, trebao sam, dobro, nema veze. Ovdje ćemo staviti Inferno Tower jer desna kula i ovak i onak neće pasti. On se dovoljno smijao, mislim da je sada gotov, ovdje ćemo fireball, ali kao da mi nije pokazao jednu karticu. Ali nema veze, ovdje ćemo ovako Ice Wiz. Evo ih, rekao sam, znao sam da ih je imao, ekipa to najčešće i drži sa ovakvim dekom. I on je gotov, barem što se tiče ne ove strane, ali ovdje ćemo lagano krenuti sa pushem. Ovdje ćemo rasporediti Goblin Gang. Ovdje ćemo sa Barbarianima. Ovdje ćemo Arrows.
U Fireball sam fullo, naravno. 137. Idemo ovako, log. To. I sada Eros i to je kraj. Evo, kada neko plaće, neka plaće pošteno. Evo ti nam. Ne volim BM. Mnogi su me pitali što je to ili šta uopće znači BM. Znači, to sam u jednom videu objasnio, Bad Manners. Nije problem da se ponašate loše prema vašem protivniku, jer pogotovo kada to zaslužuje, ali kada znate nekog lika, recimo meni u klanu, ja sam rekao ekipi samo još to mi fali i slobodno bit ćete kikani, nije problem. Treba se naučiti naravno poštivanje i svog protivnika, ali sa druge strane, ako on vama to već radi, znači stalno vam spema emotikone, onda roke. Pogotovo evo sad vidjeli ste da je na početku plakao lik ili ne znam šta je radio. Smijao se i na kraju je izgubio. Znam da je bio level 11, ali nije to bitno. Tako da taj Bad Manners nikako ne mogu prežvakat. Ovdje ćemo odmah ovako. Ovdje ćemo možda čak i past kula. Neće, dobro. Ali bit će udaraca ovdje i to brutalnih. Još Ice Wizard neka se malo, neka se okrene odlično. Biće i damage od Ice Wizarda. Da, bit će i damage od Ice Wizarda. Odlično. E sad, da li ću ovdje roknut Fireball ili ne? Nisam ni sam više siguran. Mislim da ću morat. Da mi se ne spemaju ovi mali kosturi. Da vidimo šta će on napraviti. On će lavu, naravno. U ovom slučaju ja bi išao... Ovdje ću morat. Ja bi išao na lijevu stranu da imam Hoga sad. Znači, evo, tu je sad Hog. Ja moram odmah bacat na lijevu stranu Hoga, jer da on ne izgradi svoj push na desnoj strani, a on to upravo radi. Ovdje će ići Inferno, da. Ovdje ćemo Inferno Tower. Pašće, dobre. Koliko kula, damage na kuli. Malo previše damage na desnoj kuli. Ovdje ćemo staviti ovu ekipu. Sada idemo sa ovim pušem, ovako. Dobro. I sad problem je što on ima užasno velik napad. Samo da balon padne, molim te. Ne, balon nije pao, nevjerojatno. Ovdje sam napravio ja svoju pogrešku, naravno. Tko drugi. Ovdje ćemo Goblin Gang. Neću ga stići, naravno, za 10 sekundi, nema šanse. Ali nisam uopće namjestio kako spada. Ovdje ćemo ovako. Šteta. 3, 2, 1, taman. Šteta za Dejana 25, ne znam koliko, ja ću skratiti ovaj video koliko je god moguće, jer ja bih htio dogurati do zapravo do 4900, da pređemo u Master 1, a tek smo na 4500, ja mislim, evo 4600, tako da će ovo biti dosta dugačak video, ali bit će isprekidani klipovi. I već je 15 minuta prošlo. Sada ćemo čekati. Ono što je bio problem kod mene jest da nisam napravio raspored. Znači, ako imate lavu, ako ide lava na jednu stranu, ja bi stavio, znači, na drugu stranu odmah Barbare i Hoga za push. Ok, ovdje ćemo ovako. On opet ima ovdje mortar, odlično mortar. Ovo je najgori dek, ovo je mi je definitivno jedan od najgorih dekova protiv kojeg mogu igrati. Ja sam ovdje sad bez Eza Ice Wizarda iskoristio, ali nadam se da ću proći bolje drugi put. Inače, ovaj dek bi volio sam odigrati, to sigurno. Samo je pitanje kada i kako. Ovdje ćemo ovako, Fireball. Odlično.
odlično, ovdje sam se odlično obranio i ne volim, inače protiv ovih dekova najčešće gubim. Ovaj dek koji stvarno ne, protiv kojeg ne volim igrat. I tu mi treba malo više skila da skužim zapravo kako dobiti ovaj dek, vjerojatno vi već i znate, ja nisam toliko u tome, mi ćemo odmah ovdje krenuti Hobgoblin, on ima Inferno Tower, da, samo da se ne zaboravi. Tornado je full, ovo mora, ali on će napraviti stvarno veliki nama damage ovdje, ovdje ću morat Fireball. I treba sam Fireball zapravo na lijevoj kuli, ali 976 ima, kaznili smo njegovu, sorry, morat ćemo prekinut. Ovako ćemo mi to, Inferno Tower. Ok. Ovdje ćemo Barbare. Ovdje smo se fantastično odigrali, fantastično, mislim da se on predao, bar se nadam. Da, da, predao se lik, vidi da ne može ništa. Nije se predao, očigledno, ne znam, možda mu je zaštekalo malo. Samo roke tu na glavnoj kuli, nije problem, mi ćemo ovdje staviti Inferno Tower. Za svaki slučaj ovdje ćemo raspodijeliti Barbare, neka idu gdje god hoće. Evo nova naša pobjeda, možda mu je, ili mu je pukla veza, ili sa druge strane, jednostavno je vidio da je pogriješio u ovom mortaru i pada mu kula, više tu nije ništa mogao. Odlično, tu je naše prvo penjanje. Evo ja ću se vratiti za sekundu samo da nazovemo. Evo nas ekipa, skupili smo Crown Chest, da vidimo iz Crown Chesta šta će biti. Betsy, dobro. U Skeleton Army još dva puta Skeleton Army i može ići na level 6. Idemo na Battle. Ovdje imamo level 12 isto. Stvarno nisam toliko aktivan na ovom Clash Royale-u, svakakve stvari se događaju. Opa, pumpica ovdje. Dobro. Ok, ovo nismo loše kaznili, ali ja ću ovdje pričekati, ja ću Ice Wizarda pustiti ovdje. Ili log. Ice Wizarda ćemo staviti. I sada ću pričekati da vidim šta će on odigrati u golju, dobro. Pošto će on golema, ja ću odmah ovdje Fireball stisnut. Da se on ne pumpa sa tim eliksirom. Ali ovdje će biti sada, njegov push će biti sada brutalan. Jer on je u debeloj prednosti samog eliksira. Sada ćemo vidjeti, mislim da ima Night Witch. Opa, elitni barbarian je level 13, znači max level. Fino. Fino. Ovdje ćemo logat. Zaboravio sam da ja imam barbarijane level 13, znači to je stvarno novitet sad za mene. Tu ćemo ga pocijepat, ode. Trebao je imati veći push, ali zapravo elitni barbarijani su stvarno skupi, tako da ne preporučam ih. Ovdje ćemo odmah hog, neću tu gobline više, nego samo hogara. Ali će on nešto, ne, Night Witch ide dobro. Rekao sam da ima Night Witch, ne znam zašto nju možda nije bila u cycle-u ili nešto. Ovdje ćemo Ice Wizard. I odmah ćemo Fireball. Da li će on stići skupiti za elitne barbarijane, možda da napravi prije push, neće, dobro, odlično. Ice Wizard sada ide sam, ponovo će vjerojatno on krenuti sa golemom. Opa! Ništa od golje, ide sa Knightom, dobro. Ovo je super za nas, evo golema. E sad šteta što nemam, zapravo evo imamo, ovako ćemo mi napraviti, odmah ćemo push tu sa desne, inače opet radim s jedne strane pogrešku, ajmo tako reći. Nisam trebao ovdje ići, trebao sam na lijevu stranu krenut, ali dobro. Zašto? Zato što uvijek radite push na drugoj strani od koje vaš protivnik ide. Opa, on je ovdje Fireball prerano i zapravo nije gledao, nije pazio uopće. Ovdje ćemo logat. Dobro, ovdje ćemo Arrows. Ovdje će biti, da li će nam ovdje past kula, lako moguće. Lako moguće, da, padne nam kula, da, ja sam trebao ići na lijevu stranu, on je ovdje ponovo odigrao golema. Ja sam ovdje loše odigrao. Sada ćemo morat što prije ovo riješiti, da vidimo da li će on odmah ići. Da, ok.
Ovdje ćemo barbare staviti. Pojeli nas beci, čovječe, beci su nas totalno pojeli. Ali ovdje sada imamo novi naš push, ja mislim da će ovdje biti izjednačeno, barem mislim. Sada ćemo vidjeti. On gradi novi svoj push, 2116, slabo ovdje. Ovdje ćemo ovako, ovdje ćemo i Goblin Gang stisnut arrows. Ovdje može biti veliki damage. Da li ćemo se uspjeti obraniti? I nažalost ne. Da, pada nam kula. Bez veze, well played. Loše sam odigrao, on je stvarno bio precizniji u ovome. To je ono što vam kažem, znači meni definitivno fali vježbe sa ovim dekom, zato što jednostavno ne stignem sve. To je ono što pišem, ljudi me ubijaju na Facebooku, znači ne otvaram još uvijek chestove, to je definitivno prošlost. Možete se sada javiti drugim youtuberima, oni su sigurno bi bili sretniji da imaju chestove za otvoriti. Šta je ok, Valkyra. Možda sam trebao na lijevu stranu logat, ali dobro. Da. Kudi level 10 Valkyra, 3 udarca čovječe, 1000 health nam ovdje, odnosno hit pointa, ovdje ćemo odmah Fog Rider. Bitno da mu mi riješimo Goblin Hut. Ovdje ćemo Ice Wiz. Ovo je jako dugo nisam vidio spawner deck. Sa moje strane barem. Ali mora ići, možda čak ima Royal Giant. Ja mislim da ima Royal Giant, nisam siguran. Ovdje ćemo Inferno Tower. Ovdje ćemo Log. Ovdje ćemo odmah Hoga. Hog je otišao. Hog se lokao na desnu kulu, to je super za nas. Htio je prvo ići na Goblin Hut, ali lokao se onda na kulu, fantazija za sad. Ovdje ćemo iskoristiti Ice Wizarda za archere. Čovječe, ovo je super, super za nas. Ovdje ćemo Inferno Tower. Ovdje ćemo Log. On sada ima i Valkyru i Skarmi. Ali još nisam iskoristio ove barbare koje su naravno još uvijek max. Ne, Fireball sam fullo. Katastrofa od Fireballa. Stvarno katastrofa, on će ovdje iskoristiti, nema veze. Mi ćemo se lako riješiti, ali moram definitivno što prije u napad. Opa, evo ih. Evo ih, znao sam da ima nešto, samo je pitanje bilo što. Ništa, mi idemo lagano sa, okay, sa Fireballom. Da, on sad stavlja kakav čonjo. Ovo, ako pobjedim, to je to, znači feštamo. Ovdje ćemo Inferno Tower. Ovdje ćemo ovako Goblin Gang. Onda ćemo, ovdje će ići Arrows. Sa druge strane ide. Da. Može, samo rokaj. Sada ćemo staviti Max Barbare, prvi put, to je jedina pogreška koju sam napravio jer nisam ih uopće igrao. Možda sam trebao sa lijeve strane ići na veliki push, ali idemo mi onda ovdje sa desne strane. Ono što ćemo trebati jest ovako, Fireball, Log, ovdje će ići Ice Wizard, op, ovdje će ići strijele. Ovdje će ići Goblin Gang, još 25 sekundi, to je Fireball i ovako ćemo Fireball i log. Ide Log, molim te Log. Tako je. Ne volim spawner dekove i ovdje on imao skoro maksimalni level Goblina, ne volim protiv njih igra definitivno, to je živi užas. Ali nije imao Barbarian Hut,
i to je dobro. Mislim da bi onda bilo puno teže. Idemo na našu sljedeću bitku. Ok, opet imamo lika. Ovdje ćemo Goblin Gang. Odlično, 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 odlično. Ovdje kad bi mogli barem, ovako ćemo staviti barbare. Opet Mortar deck. Da vidimo šta će on ovdje. Ok. Sada ćemo malo drugačiji pristup imati. Ovdje ćemo on Max Wizarda. I ovako ćemo ići. Odlično. Šteta za... odlično. Local se najt na nas, dobro. Dobro, dobro, ovdje ćemo Goblin Gang. On je sada malo prekrdašio sa svojim eliksirima, ja vjerujem. Odlično, ovdje je iskoristio. E sad, trebali bi graditi nekakav push sa barbarima i sa hogom. Tako da mu uništimo sve moguće, sve živo i neživo. Ovdje ćemo staviti Inferno Tower, naravno neka on stavi Mortar gdje god on hoće. Ovdje ćemo odmah Fireball roknut na ovu ekipu tu. A on će krenut će sa ovim dobro. Mogli smo, da sam znao da će raketu, onda bi napravio veliki push sa Hogom. Ali nema veze, ovdje ćemo Ice Wizarda iza. Raspodijelit ćemo Barbare. A on odmah kreće, dobro, onda ćemo i mi sa Hog. Sa Hogom krenut ovako. Fireball. Dobro. Ajde, odlično, jedan barbar se lokao na desnu stranu, odmah ćemo ovdje barbare staviti. Ako on stavi mortar, mi gradimo, zapravo ne gradimo push, da, on mora tu definitivno ići sa ovom ekipom, a mi ćemo ovako, pa ćemo Goblin Gang, pa ćemo log. Neće nam se isplati, dobro. Mortar se lokao na kulu, bit će još jedan definitivno udarac. Ali mi ćemo graditi naš push sa barbarima, on je, ja mislim, dvije ili tri rakete od našeg, da, ovdje ćemo ovako, ali sad nema raketice, ovdje ćemo arrows. Opet će biti izjednačeno, naravno. Mogli smo završiti ovo, ili možda neće biti izjednačeno. 377, ovdje ćemo barbare. Hog Rider. On će mortar postaviti. Ajde. Ide. Padam kula. Tako je. Diego odlazi u povijest. Plači sinko. 271 mu je ostao. To je to ekipa za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, svakako ovi max level će mi pomoći do 5200, samo to će trajati sigurno otprilike, ja mislim, nekih sat i pol do 3 sata da se popnem, jer svakako tu su i pobjede i porazi, naši moletu ništa ne mogu, ali svakako bit će zanimljivo, gubljenje živaca zagarantirano, a svakako novi video ide sutra, ja vjerujem, ako ne i u sam ponedjeljak sa Master 2, barem se nadam. Evo, to je to za ovu epizodu, nadam se još jednom ekipa da ste uživali, naravno do sljedeće epizode, zdravko!